Dobar večer, poštovani gledatelji. Gledate Zdravlje na prvom mjestu. Tema večerašnje emisije je moždani udar, a s nama u studiju je doktorica Sandra Lakičević, sa kojom ću razgovarati na temu o moždanom udaru. Dobar večer i dobro nam došli. Dobar večer, hvala vam na pozivu. Pozdrav vama i vašim gledateljima. 29. listopada u svijetu se obilježava kao dan moždanog udara. Na što nas taj dan podsjeća? Dakle, 29. listopad se obilježava kao dan moždanog udara, što je ustanovljeno od Svjetske organizacije za moždani udar kao jedna globalna platforma za organizacije i društva koje se bave ovom problematikom u cilju podizanja svjesnosti o moždanom udaru te poticanju akcija protiv moždanog udara diljem svijeta. Te akcije se trebaju manifestirati na način da se više javno govori, dakle, o samoj ozbiljnosti ove bolesti, o rizičnim faktorima, o prepoznavanju simptoma i znakova moždanog udara te vremenu kada se treba javiti u bolnicu kod simptoma moždanog udara. Također se na ovaj način može potaknuti ljude koji donose važne odluke, dakle na visokom nivou, jeli na nacionalnom, regionalnom i lokalnom nivou, da donose ključne odluke koje mogu poboljšati skrb o ovim bolesnicima, zatim dostupnost akutne skrbi za moždani udar te podršku oboljelima od moždanog udara. S obzirom na starenje populacije, očekuje se sve veća učestalost pojave moždanog udara, tako da bi svaka država zapravo morala imati nacionalnu strategiju borbe protiv moždanog udara, a treba se raditi i na tome da dostupnost i kvalitetno liječenje i rehabilitacija moždanog udara bude praktički jednaka u svim dijelovima Europe, što do sada nije slučaj. Uz srčani udar, moždani udar predstavlja najčešći uzrok smrtnosti, a predstavlja i vodeći uzrok trajne nesposobnosti. Doktor Celakičević, evo recite nam što sve trebamo znati o moždanom udaru? Pa ovako, dakle, moždani udar jest zapravo jedan od glavnih uzroka smrtnosti i onesposobljenja. Kod ljudi isto tako je glavni uzrok demencije u Europi, jel? Dakle, možemo reći što se tiče epidemioloških podataka da svake tri sekunde u svijetu neko oboli od moždanog udara, a u skupini od četvero ljudi jedna osoba će doživjeti moždani udar tijekom svog života. To znači da moždani udar je česta bolest koja se javlja ovdje i sada, a ne nekome drugom, jel? Tako da o njoj treba stalno pričati i osvješćivati ljude, znači, o toj problematici. Što se tiče samih podjele moždanog udara, ugrubo ga možemo podijeliti na dva tipa. To je ishemijski moždani udar i hemoragijski moždani udar. Ishemijski moždani udar nastane kao posljedica zatvaranja krvne žile ugruškom, dakle trombom, i dolazi, dakle, posljedično tome dolazi do odumiranja moždanog tkiva i dolazi do različitih neuroloških ispada zbog, dakle, koji su posljedica zahvaćenosti određenog dijela mozga. Taj moždani udar je češći, on obuhvaća otprilike oko 80% svih moždanih udara i najčešće je posljedica ateroskleroze, dakle, bilo velikih krvnih žila u vratu, bilo manjih krvnih žila u samome mozgu. Zatim može biti posljedica embolizacije, odnosno putovanja tromba iz srca zbog različitih srčanih bolesti u moždanu cirkulaciju. Jedan dio je uzrokovan oboljenjem malih krvnih žila mikrovaskulature mozga, a jedan dio je uzrokovan rijetkim uzrocima zbog različitih, dakle, hematoloških bolesti, upale krvnih žila itd. A kod jednog vrlo malog broja ishemijskih moždanih udara ne možemo uopće utvrditi uzrok. Dakle, što se tiče ovog drugog tipa moždanog udara, hemoragijski moždani udar, on otprilike, dakle, obuhvaća oko 10 do 15% bolesnika. On je rijeđi, ali je smrtonosti i smatra se da je njegova smrtnost oko 40%. On nastaje najčešće zbog povišenog tlaka kod 80% bolesnika, a kod 20% bolesnika, dakle, krvarenje nastane kao posljedica neke krvožilne malformacije u podlozi ili eventualno tumora mozga koji krvari, jel?
Postoji još jedan tip, podtip ovog hemoragijskog moždanog udara, to je subarahnoidalno krvarenje koje nastaje dakle, oko samog mozga, jeli, ne u parenhimu mozga, nego ispod ovojnica mozga. I taj je moždani udar nastaje kao posljedica aneurizma, rupture aneurizme, jer to je vrlo smrtonosan tip moždanog udara, gdje 10% bolesnika zapravo ne dođe uopće do hitne medicinske pomoći. 20 do 30% dođe u komatoznom stanju, a od tih znači, pacijenata 50% će umrijeti. Tako da, evo, sve u svemu, dakle, velike posljedice ostavlja moždani udar. 1/3 bolesnika umre od moždanog udara, 1/3 dakle, ostane sa trajnim, dugotrajnim invaliditetom, a 1/3 se oporavi. Prepoznavanje simptoma moždanog udara je od iznimne važnosti kako bi slijedila što hitnija medicinska pomoć. Evo, kako prepoznati simptome moždanog udara i što nam je činiti? Tako je, dakle, to je od iznimnog značenja stalno ponavljati, stalno ljude educirati. Dakle, koji su simptomi moždanog udara? Dakle, praktički to nije teško prepoznati. Dakle, pacijent se može žaliti na utrnulost jedne strane tijela, lica, ruke, noge, zatim slabost lica, slabost mišića lica, zatim slabost ruke, noge, ono što mi zovemo hemipareza. Zatim pacijenti mogu imati poremećaj govora, da oni sami znači, nepovezano pričaju ili ne razumiju tuđi govor ili uopće ne mogu više pričati. Zatim mogu imati simptome u smislu duplih slika, poremećaja vida na oba oka, na primjer da imaju ispade vidnog polja, da vide samo jedan dio vidnog polja na oba oka. Zatim mogu se javiti s jakom glavoboljom, dakle praćenom učinjenom povraćanjem koju nikad ranije nisu iskusili. Također mogu postojati različiti poremećaj stanja svijesti, mi to zovemo kvantitativni ili kvalitativni poremećaj, dakle u vidu konfuznosti, smušenosti ili dakle, smanjene budnosti, da su pacijenti iznenada pospani, imaju još neke druge simptome koji mogu ukazivati da se radi o moždanom udaru. Kako se evo, samo još da dodam, dakle, u svijetu postoji kratica FAST, a kod nas kratica GROM, kojom se mogu identificirati zapravo tri najčešća uzroka moždanog udara, i to je možda zgodno da kažem za gledatelje. G kao govor, znači R kao ruka, ruka visi, slabija je. O kao oduzetost, oduzetost ruke, noge, mišića, lica. I M kao minute, što znači želi se ukazati na tu važnost vremena. Jel? Dakle, minute su važne i trebaju se odmah pacijenti javiti hitnu medicinsku pomoć. Mi kolokvijalno u našem žargonu često spominjemo sintagmu vrijeme mozak, i to je doslovno tako, jer recimo nakon 1 minute moždanog udara odumre praktički 2 milijuna neurona i 12 kilometara neuronskih veza. Možete zamisliti koliko onda kad taj moždani udar traje dulje. Tako da je od iznimne važnosti da se pacijenti što prije jave i da se jave u hitnu medicinsku pomoć. Ne da oni sami voze ili da ih neko vozi, nego da zovu hitnu medicinsku pomoć koja će odmah na licu mjesta početi te pacijente zbrinjavati. Jel? Znači, davat će im određene lijekove i infuzije, odvešće ih na pravo mjesto. Znači, nije isto da li će doći u sveučilišnu kliničku bolnicu ili u neku drugu bolnicu gdje se znači, određene terapijske procedure ne rade. Jel? Znači, odmah će znati gdje će ih dovesti i obavijestiti će bolničko osoblje koja će onda biti spremno da prihvati takve pacijente i da ide u taj proces jel, realizacije dijagnostike i liječenja. A kako se liječi moždani udar? Pa evo, u posljednje desetljeće, recimo tako, dakle, desili su se veliki proboji u liječenju moždanog udara. To nije prije bilo tako, jel? Znači, najprije smo dobili na mogućnost liječenja tromboličkom terapijom, a uz ovaj silni tehnološki napredak, dakle, postoji mogućnost, dakle, pristupa krvnoj žile putem većih krvnih žila do manjih krvnih žila mozga i onda se mehaničkim putem tromb
koji se nalazi u krvnoj žili izvadi. Tromboličko liječenje moždanog udara je započelo kod nas 2013. godine. Ono podrazumijeva da se lijek tkivna plazminogen aktivator daje u infuziji kroz sat vremena, jel? I znači pacijent se za to vrijeme monitorira i onda nakon 24 sata opet radimo kontrolni CT mozga i vidimo, dakle, da li se taj tromb razbio i koliki je opseg oštećenja tkiva. Znači, istraživanja su pokazala da ova terapija za 30% povećava, dakle, šansu da se pacijent oporavi nakon 3 mjeseca. Što se tiče ovog drugog tipa liječenja, mehaničke trombektomije, dakle, ona se kod nas radi od početka ove godine, radi se kroz preponu, jer to rade naši interventni radiolozi i oni su, dakle, oni se kod pacijenata koji dođu unutar 6 sati, a imaju okluziju te velike krvne žile, ulaze kroz veće krvne žile i dolaze do krvnih žila mozga i onda mehanički vade tromb. Znači, ovdje isto važno naglasiti 6 sati, taj nekakav vremenski prozor koji je bitan da se ljudi jave unutar 6 sati od početka simptoma, a za tromboličko liječenje unutar 4,5 sata. Dakle, za sve ostale pacijente koji ili ne dođu na vrijeme ili koji nisu kandidati zbog nekih drugih bolesti i kontraindikacija, dakle, odmah započnemo sa sekundarnom prevencijom moždanog udara, što znači da ovisno o uzroku moždanog udara uvodimo lijekove, recimo lijekove za smanjenje agregacije trombocita, za snižavanje masnoća, lijekove za razrjeđivanje krvi itd. A u tijeku dijagnostike, u slučaju da nađemo kritična suženja krvnih žila na vratu, karotidnih arterija, može se pristupiti operativnom zahvatu karotidne endarterektomije ili ugradnje stenta. Znači, svi ovi pacijenti se liječe i nadziru u specijaliziranim jedinicama za moždani udar, dakle, gdje se oni intenzivno monitoriraju. Nastanak moždanog udara možemo povezati sa različitim faktorima rizika. Koji su najznačajniji? Pa ovako, dakle, za razliku od srčanog udara, gdje znamo da ateroskleroza koronarnih krvnih žila uzrokuje srčani infarkt, jeli, kod mozga je to malo drugačije. Dakle, imamo puno više nekakvih bolesti koje mogu izazvati moždani udar i faktora rizika. Što se tiče samih bolesti koje pogoduju razvoj moždanog udara, to su prethodno preboljeli moždani udar, prethodno preboljela tranzitorna ishemijska ataka, zatim povišene razine tlaka, zatim povišene razine masnoća, različite bolesti srca, kao što su recimo aritmija, fibrilacija atrija, uvećano srce, različite bolesti srčanih zalistaka itd. Dijabetes, šećerna bolest i pretilost. A što se tiče nekakvih rizičnih ponašanja koje povećavaju rizik za moždani udar, to su, dakle, pušenje, to je jedan od jako važnih faktora rizika, zatim prekomjerna zloupotreba alkoholnih pića, zatim slaba tjelesna aktivnost, dakle, nekakav sedentarni sjedilački način života. I postoji još par faktora rizika na koje zapravo ne možemo utjecati. To su dob, spol, znači kod žena se češće javlja moždani udar, zatim nekakve genetske predispozicije i etnička i rasna pripadnost. Tako da, na primjer, Afroamerikanci, Latinoamerikanci, Indijanci, Američki imaju veću šansu da obole i umru od moždanog udara. Međutim, ono što je važno naglasiti je to da 10 faktora rizika koje možemo mijenjati, ove koje sam, dakle, nabrojala, koji nisu nepromjenjivi, čine 90% rizika za moždani udar. I to je važno znati, dakle, jer te faktore rizika možemo mijenjati, možemo ih smanjivati. Javlja li se moždani udar samo kod starijih osoba ili se može javiti kod mladih ljudi?
Pa dakle, ovako, dob je značajan faktor rizika, on je nepromjenjivi faktor rizika na kojeg ne možemo utjecati i dakle, moždani udar je u pravilu bolest starije životne dobi. Za svako desetljeće, znači nakon 55. godine života, se uduplava rizik za moždani udar. Međutim, moždani udar se može desiti u svakoj životnoj dobi. Tako da, evo, jedno istraživanje iz 2014. godine je pokazalo da je čak 38% hospitaliziranih bolesnika od moždanog udara bilo mlađe od 65 godina. U svjetskoj literaturi sam našla da je najmlađa žrtva moždanog udara bila dvogodišnje dijete. Tako da moždani udar se može desiti svima i evo, neki smatraju eksperti da pomicanje te granice ka mlađim životnim skupinama je posljedica pojave povišenog tlaka u ranijoj životnoj dobi, debljine, šećerne bolesti i sedentarnog načina života. Visok krvni tlak jedan je od najčešćih bolesti kod većine stanovništva. Koliko krvni tlak zapravo utječe na moždani udar? Krvni tlak je zapravo glavni faktor rizika za moždani udar, jedan od najznačajnijih faktora rizika. U jednom istraživanju koje smo proveli u Federaciji BiH, dakle, koje je obuhvatilo par kantona, pokazalo se da skoro 90 pacijenata sa moždanim udarom je imalo faktor rizika hipertenziju. 67 ih je imalo i druge faktore rizika uz hipertenziju, na primjer dijabetes mellitus, fibrilaciju, atrial i tako dalje. Ali hipertenzija je glavni faktor rizika. Kako ona utječe na krvne žile? Ona utječe na krvne žile na način da ih oštećuje. Znači, tlak oštećuje krvne žile u smislu, dakle, pogotovo onaj unutarnji dio, nježni dio krvne žile, što dovodi do ateroskleroze, do upalne bolesti krvnih žila, gdje dolazi do nagomilavanja različitih materijala, trombotskih, kalcija, masnoća i tako dalje. Stvaraju se plakovi, stvaraju se suženje, začepljenja, a u isto vrijeme i ateroskleroza slabi stjenku krvne žile, tako da ona može i rupturirati. Smatra se da iznad 65. godine života 2/3 stanovništva zapravo ima povišen tlak. Od toga mnogi nisu svjesni uopće da imaju povišen tlak. Krvni tlak je tihi ubojica, jel? Znači ljudi dosta vremena uopće ne znaju da ga imaju dok se ne desi neka komplikacija, jel? Ili slučajno ga otkriju, ali onda ne znamo koliko je već štetu napravio na krvnim žilama. Tako da strategija borbe protiv hipertenzije je zaista jako važna u smanjivanju rizika za moždani udar. A genetika? Pa ovako, genetika ima jedan mali utjecaj, rizik za moždani udar. Međutim, to nije presudan. Postoje određene monogenske bolesti koje se prenose genetski. Vrlo su rijetke, na primjer Kadazil, Ehlers-Danlosov sindrom, moja i neke druge, anemija srpastih stanica. Međutim, to su jako rijetke bolesti. Ono što smo primijetili kod dosta ljudi je da oni nasljeđuju nekakvu sklonost ka tim konvencionalnim faktorima rizika, na primjer hipertenziji, fibrilaciji, atrija, zatim povećanim masnoćama, što sve u kombinaciji s nekakvim nezdravim stilom života značajno povećava njihov rizik. A koliko traje liječenje moždanog udara? Pa liječenje moždanog udara u principu traje nekakvih 7 do 10 dana ukoliko ne dođe do komplikacija. Česte komplikacije moždanog udara su upale pluća zbog nepokretnosti, zatim nekakve duboke venske tromboze, različite infekcije, infekcije urinarnog trakta. Ukoliko dođe do komplikacija, znači ti pacijenti mogu ostati kod nas i do 3 tjedna u bolnici. Nakon toga njihovo se liječenje nastavlja najčešće na odjelima stacionarnog tipa, na odjelima fizijatrije. Ili se otpuštaju doma pa nastavljaju fizikalnu terapiju u kućnim uvjetima ili ambulantno. Osim specifičnog farmakološkog liječenja, koliku ulogu ima fizikalna rehabilitacija i koji je njezin glavni cilj?
Pa fizikalna rehabilitacija ima ogromnu ulogu. Dakle, pacijenti nakon što završi ta akutna faza moždanog udara zapravo bi trebali prijeći na nekakav stacionarni odjel gdje bi se provodila rehabilitacija. Rehabilitacija služi kao nekakav prijelazni tranzicija između ove akutne skrbi i kasnije subakutne i kronične skrbi. Ona bi trebala, dakle, pomoći pacijentu u oporavku. I dosta toga se zaista može rehabilitacijom razriješiti. Svaki pacijent je priča za sebe, tako da rehabilitacija moždanog udara zna potrajati par tjedana, može čak par mjeseci, pa čak i do godinu dana. Jel? Znači, postoje sad različiti vidovi te rehabilitacije. Najčešće kod naših pacijenata rehabilitacija govora, jel? Znači, to rade logopedi zato što oni moraju sasvim iznova pacijente učiti kako govoriti, kako razumijevati govor. Zatim fizikalna terapija gdje uče pacijente ponovo hodati, jeli ponovo prepoznati pokret, naučiti pokret, zatim ga primijeniti, naučiti ponovo koordinaciju i tako dalje. I imamo još radnu terapiju gdje se pozornost više stavlja na aktivnosti svakodnevnog života, te se pacijente uči kako se obući samostalno, kako se okupati, kako jesti, kako čitati, pisati i tako dalje. U svakom slučaju, dakle, postoji i terapija, psihoterapija i terapija lijekovima kao suport nekakvim stanjima koja prate moždani udar, kao što su, na primjer, depresija, različiti mentalni poremećaji, smetnje koncentracije, tako da i na tom polju imamo različitih lijekova koje možemo primjenjivati, ali u svakom slučaju ovim pacijentima je jako bitan suport, znači suport obitelji, suport prijatelja i šire društvene zajednice. Veliki broj ljudi koji prežive moždani udar ovise o tuđoj njezi i pomoći. Koliko je zapravo osobi potrebno da se vrati u svakodnevni ritam života nakon moždanog udara? Pa to zavisi. Znači, to zavisi od same težine moždanog udara. Dakle, moždani udar daje različiti dijapazon, dakle, posljedica po tu osobu, dakle, od smanjene pokretljivosti, zatim različitih smetnji govora, smetnji vida, smetnji ravnoteže, različiti mentalnih poremećaja, depresije, smetnji koncentracije, zatim smetnji vida kod nekih ljudi, a neki ljudi razviju i bolne sindrome. Sve to stavlja jedan veliko breme na tu osobu koja se suočava s posljedicama moždanog udara, a isto tako veliko breme za njegovu obitelj. Tako da ovisi, dakle, o težini moždanog udara koliko će trebati tim pacijentima da se oporave, kažem, tjednima, mjesecima, pa čak i do godinu dana, s tim da se neki sasvim lijepo oporave i mogu se vratiti na svoje radno mjesto. Međutim, ima ih koji moraju promijeniti svoje radno mjesto, neki odu u mirovinu, a neki, nažalost, se uopće ne oporave. Dakle, ostanu vezani uz bolesnički krevet, jel', sa različitim sondama, kateterima, evo, nažalost. Veliki broj koji prežive moždani osoba koje prežive moždani udar imaju rizik od ponovnog javljanja moždanog udara. Kakva je prognoza? Može li se moždani udar uspješno liječiti? Pa ovako, znači, jedno od četvero preživjelih, dakle, koji su već imali moždani udar, će opet dobiti moždani udar u sljedećih 5 godina, jel? Oni su, dakle, u povećanom riziku za novi moždani udar. Ono što mi možemo ih opet liječiti standardnim metodama liječenja, moramo još dodatno ispitati faktore rizika, zašto im se ponovo dešava uz adekvatnu terapiju, jel? Zašto se ponovo dešava moždani udar, opet moramo napraviti svu dijagnostiku, provjeriti srce, tlak, karotide, znači sve što radimo i kod prvog moždanog udara i eventualno onda modificirati terapiju, nešto mijenjati po tom pitanju. Ali opet ne možemo biti 100% sigurni da se taj isti moždani udar neće ponoviti. Dakle, ti pacijenti moraju uzimati lijekove redovito, moraju promijeniti stilove života, stremiti ka nekim zdravijim stilovima života,
ako je potrebno da im se napravi karotidna enterektomija ili stent, ako su im krvne žile sužene. Međutim, ono što je nama cilj da ne dođe ponovo do moždanog udara, dakle da to spriječimo. Jer svako nagomilavanje neurološkog oštećenja, svaki novi inzult na mozgu, dakle, dovodi do vaskularne demencije, može dovesti i do simptomatske epilepsije i drugih komplikacija. Kad je od prevencije riječ, što preporučujete osobama koje su preživjele moždani udar kako bi se smanjio rizik od ponovnog javljanja moždanog udara? Pa evo ovo što sam već rekla, da redovno uzimaju terapiju, dakle da idu na nekakve preventivne preglede, drže pod kontrolom sve te parametre, jel? I naravno da mijenjaju svoj stil života. Ako su bili pušači, da prestanu pušiti. Dakle, pušenje povećava rizik za moždani udar za 6 puta. Zatim da se okrenu nekakvoj zdravijoj prehrani. Preporučuje se mediteranska dijeta, jel? Da prestanu jesti hranu koja je obogaćena saturiranim masnoćama, previše slana i tako dalje. Dakle, da uzimaju više u prehrani dakle, nekakva vlakna, morske plodove, plavu ribu i tako dalje, mediteranski tip prehrane. Što se tiče konzumacije alkoholnih pića, tu također ne smiju biti neumjereni, dakle jedna čaša eventualno crnog vina dnevno i to je to. Evo, uglavnom da se više kreću, da u svoj život unesu više tjelesne aktivnosti, da smanje na tjelesnoj masi, a to mogu postići boljom prehranom i većom tjelesnom aktivnošću. Čini se da je moždani udar jedan od najskupljih bolesti današnjice. Koliko je zapravo novca potrebno da bi se liječio moždani udar? Moždani udar je jako skupa bolest. Dakle, 2017. godine sam našla podatak da se potrošilo u svijetu 860 milijardi dolara za posljedice liječenja, rehabilitacije i odsutnosti sa posla, jer kažem sad jedan dio pacijenata su i radno aktivni ljudi. Tako da su ti troškovi su ogromni. Troškovi su ogromni. Što se tiče samih ovih procedura koje se kod nas sad rade, dakle, ta jedna mehanička trombektomija može koštati od 8 pa do 18 tisuća maraka, jel? Ovisno o materijalu koji se potroši. A ova trombolitička terapija pretežno košta oko 2000 maraka za jednog pacijenta. Nekad se obje ove dakle, vrste terapija kombiniraju tako da ti troškovi znaju stvarno biti visoki. Sveučilišna klinička bolnica Mostar prva je u Bosni i Hercegovini opremila angiodvoran. Doktorce, vi često surađujete sa kolegama u angiodvoran. Evo, recite nam nešto više o njoj. Tako je. Dakle, taj projekt angiodvorane je finaliziran prošle godine. Dakle, edukacija liječnika, nabavka opreme i tako dalje. Međutim, početkom ove godine su naši interventni radiolozi počeli samostalno raditi. Dakle, samostalno na usluzi su dakle, 24 sata na dan, 7 dana u tjednu za sve hitne intervencije. Znači, imaju pripravnost i to je nešto jedinstveno u Bosni i Hercegovini. Jel? Mi s njima jako dobro surađujemo. Dakle, međutim, cijeli taj projekt je zapravo rezultat jako dobre suradnje velikog tima ljudi od interventnih radiologa, neurologa, anestezijologa, anestetičara, inženjera medicinske radiologije, tehničara i tako dalje. Znači, zaista dobro surađujemo. Evo, kakav je uspjeh liječenja u angiodvorani ovih par mjeseci? Pa evo, otprilike za 10 mjeseci napravljeno je 30 mehaničkih trombektomija, 10 embolizacija aneurizmi, odnosno zbrinjavanja aneurizmi i otprilike oko 10 implantacije stentova u velike i manje krvne žile mozga. Otprilike 7 pacijenata, što se tiče mehaničke trombektomije, 7 pacijenata izašlo iz bolnice bez ikakvog neurološkog deficita, praktički kao da su zdravi. Evo, 6 ih je izašlo s minimalnim nekakvim posljedicama nakon 3 mjeseca, tako da kad gledamo općenito statistiku svjetsku, dakle, visoku učestalost, visoku smrtnost kod ovih moždanih udara i kod
i teške posljedice kod ovog tipa moždanih udara, možemo biti jako zadovoljni rezultatima. Za kraj emisije, imate li vi neku poruku ili savjet za naše gledatelje? Pa evo, htjela bih reći dakle, da sad, iako imamo jako dobre alate u liječenju moždanog udara, što prije nismo imali, ipak mislim da je prevencija na prvom mjestu. Dakle, da bolje da preveniramo moždani udar. Dakle, poručila bi im da uzimaju lijekove sve kako im je propisao njihov liječnik, da idu na preventivne preglede, da se okrenu zdravim stilovima života. A ako se ipak desi moždani udar, da se u što kraćem roku jave u bolnicu. Doktor Celakičević, hvala vam što ste odvojili vaše vrijeme i što ste bili dio emisije Zdravlje na prvom mjestu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, moždani udar se može dogoditi bilo kome, bilo kad i bilo gdje. Svaka minuta je važna. Bitno je na vrijeme posjetiti liječnika. Hvala vam na pozornosti, lijep pozdrav i svako dobro.